Župa, kraljica neba i zemlje i Dom Petar Mikić pozivaju vas na otkrivanje spomenika prvom predsjedniku Republike Hrvatske, doktoru Franji Tuđmanu. Subota, 23. svibnja u 11 sati pokraj robne kuće u Pločama. Doktor Franjo Tuđman je vizionar, povjesničar koji je stvarao povijest pod čijim vodstvom su ostvareni snovi mnogih generacija, nezavisna, samostalna država Hrvatska. 27. svibnja 2015. u 20:30 tim povodom Dom Petar Mikić poklanja vam koncert Marka Perkovića Thompsona. Uvjeren da ćete kao rodoljub prepoznati važnost ovog čina i svojim prisustvom uveličati to djelo od povijesnog značenja, očekuje vas vaš Petar.